I u nastavku govorimo o hapšenju Budimira i novonastaloj situaciji. Naš gost je docent upravnog prava Enver Rajanović. Dobar večer. Dobar večer. Evo dakle, Ustav Federacije nije predvidio ovakvu situaciju da je šef izvršne vlasti u pritvoru. Kako zapravo uopće riješiti evo ovu novonastalu situaciju? Ustav Federacije Bosne i Hercegovine postoji 5 pravnih osnova za smjenu predsjednika Federacije. Jedan od njih jeste da je predsjednik federacije nedostan za vršenje te funkcije, to se još uvijek nije desilo zbog prezumpcije nevinosti. Drugi razlog je da je prekršio zakletvu, ni to se nije desilo. Predsjednik federacije je živ, tako da ni ta pretpostavka nije ispunjena. Četvrta pretpostavka jeste da predsjednik federacije podnese ostavku. Našao sam na internetu da nema namjeru to učiniti. I peti osnov jeste da jeste konsenzus vlade kojega nema zbog sukoba koji već tamo traju već godinu dana. Evo, može li i ko uopće može razriješiti dužnosti Budimira? Budimira ne može niko razriješiti. Jedini način da bude razriješen jeste da presuda u krivičnom postupku postane pravosnažna. Krivični zakon propisuje da su posljedice osude u krivičnom postupku, pravosnažne osude, smjena s vlasti, odnosno prestanak vršenja posla ili funkcije organima vlasti. I sve dok se ne završi taj postupak i ne donese pravosnažna presuda, ne prestane postane pravosnažna, nije moguće smijeniti Budimira. Prije ovog razgovora sa vama pogledali smo i prilog vezano za odluke koje je OHR donosio ranije, koji smo kontaktirali danas. Evo, smatrate li da bi OHR mogao i trebao doneti neku odluku kada je ovaj konkretan slučaj u pitanju? Već duže vremena OHR je prilično rezerviran da vrši takve smjene. Mislim da je takvo postupanje ispravno zato što se zastane na čelu prava narodno samoodređenje s deklaracijom čelima iz 1970. godine. Bosna i Hercegovina kao članica nije nacija na osnovu člana 1 stav 1 Ustava BiH obavezna da primjenjuje to načelo. Prema tome, pozivati OHR da se intervenira i već postalo prilično nearhno u našem političkom sistemu, protivno i ostali ustavi načelima, tako da je to treba jednostavno zaboraviti. Hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Evo dakle, sa docentom upravnog prava Enverom Rajanovićem sa pravne strane, pravnog aspekta, analizirali smo hapšenje Budimira, novonastalu situaciju, ali i moguće razrješenje dužnosti. Nikolina, toliko za večeras od mene. Hvala lijepo.